U Bošnjacima je održana prva radionica za razvoj poslovnih ideja Centra za jugoistočnu Europu projekta Rosewood 4.0. Radionici su nazočili međunarodni stručnjaci s područja šumarstva i drvne industrije. Podsjetimo, Rosewood je projekt financiran evropskim sredstvima kojega provodi Centar kompetencija za istraživanje i razvoj Vinkovci, a usmjeren je na razmjenu iskustava i inovacija u sektoru šumarstva. U Šumarskom muzeju Bošnjacima i online putem Zoom aplikacije održana je Rosewood 4.0 prva radionica za razvoj poslovnih ideja Centra za jugoistočnu Europu. Radionica je organizirana simbolično u Šumarskom muzeju pošto je fokus projekta Rosewood 4.0 na digitalizaciji prijenosa znanja i primjera dobrih praksi u održivom korištenju šumske sirovine. Danas smo imali i naše stručnjake iz Norveške, Finske, Austrije i Njemačke koji su prezentirali svoje primjere dobre prakse koje mi planiramo implementirati ovdje za jačanje našeg lanca vrijednosti šumarstva i drvne industrije kako bismo još više finalizirali, kako bismo još veću dodanu vrijednost dobili od našeg vrijednog drva. Centar kompetencija d.o.o. kao voditelj Centra za jugoistočnu Europu organizirao je radionicu u suradnji sa projektnim partnerima klasterom bioenergije i okoliša Zapadne Makedonije iz Grčke i Slovenskim šumarskim institutom. Radionici su prisustvovali uživo i na daljinu stručnjaci i predstavnici iz Norveške, Finske, Austrije, Njemačke, Grčke, Slovenije i Hrvatske. Za sve te probleme potrebno je nekakva inovacija, nekakvo novi način razmišljanja. Stoga je šumarska struka naravno uvijek zainteresirana za sve inovacije, ne samo u šumarstvu, nego i u samoj drvo-prerađivačkoj industriji zbog toga što je drvo kao materijal zapravo ograničenog resursa. Na radionici su predstavljene slabosti jugoistočne Europe te primjeri dobrih praksi iz drugih regija čijom bi se provedbom na području Hrvatske, Grčke i Slovenije pozitivno utjecalo na smanjenje slabosti. Uz predstavljanje najboljih praksi drugih centara, na radionici je predstavljena i jedna hrvatska ideja, odabrana u okviru Rosewood 4.0, poziva na dostavu novih ideja i inovacija koja može konkurirati za akceleracijsku potporu projekta Rosewood 4.0. S obzirom da kolega i ja razvijamo jednu potencijalnu inovaciju koja bi imala veze sa drvnim sektorom i to su nekakva pametna vrata s pomoću kojih bismo mogli napraviti dodatnu vrijednost za krajnji proizvod koji bi mogao Europa i svijet prepoznati. Moram priznati da sam ugodno iznenađen sa Centrom za kompetencije s obzirom da ovu suradnju na ovom europskom nivou nisam očekivao. I moram priznati da sada stvari djeluju puno izvjesnije i puno više obećavaju. Također inicirano je formiranje regionalnih provedbenih timova, te je najavljena sljedeća radionica koja je planirana za sredinu lipnja 2021. godine. Projektom Rosewood 4.0 Europska mreža Regija za održivo korištenje šumske sirovine spremna je za digitalizaciju. Financiran je 100% sredstvima Obzora 2020. programa Europske unije za istraživanje i inovacije u iznosu od 2.047.901 euro. Projekt Rosewood 4.0 okuplja 21 projektnog partnera iz 18 zemalja u 5 regionalnih centara za održivo korištenje šumske sirovine.